pitanju i na koji način po vama treba spriječiti ekološke katastrofe i na drugim mjestima? S obzirom da je u Zagrebu, nažalost, svako malo gore skladišta otpada, kolege iz kluba Možemo bi mogle zatražiti političku odgovornost i provjeriti političku odgovornost s obzirom na sve ono što se događa u Zagrebu i na činjenicu da mi već sad imamo i ekološke posljedice gorenja takvih skladišta otpada u glavnom gradu, a i općenito kada govorimo o otpadu i njegovom nepravovremenom zbrinjavanju, posljedice po život i zdravlje svih građana u glavnom gradu. Kada govorimo o ovome što se dogodilo u Osijeku, što je zaista katastrofalno, MOST je svjestan da je upravo prostor, naš temeljni resurs koji trebamo sačuvati, već prije godinu dana, u suradnji sa profesoricom Sunčanom Roksandić, sa katedre za kazneno pravo Pravnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, uputio u zakonsku proceduru jedan inovativan zakonski prijedlog koji ne samo da prati europske trendove, nego ih u ovom slučaju već i diktira. A to je da se ekocid, pojam s kojim se posebno susrećemo zadnjih dana, kao najteže kazneno djelo protiv okoliša, uvrsti u Kazneni zakon Republike Hrvatske. Dakle, mi moramo kao zakonodavci poslati i odvraćajuću poruku da je nama okoliš ključni resurs u Republici Hrvatskoj i da ugrožavanje zdravlja i zemlje Republike Hrvatske neće proći nekažnjeno i tretirat će se kao najteže kazneno djelo. Mi taj prijedlog već imamo u proceduri, samo je pitanje što vlada čeka s time da ga usvoji ili kroz vlastiti ili da dozvole da ovo dođe u Hrvatski sabor. A zašto to do sad nisu učinili? Dakle, bez obzira što se radi o iznimno stručnom prijedlogu koji je napravljen sa katedrom za kazneno pravo, oni su rekli da to neće uvrstiti, nego će čekati da Europa nešto učini. Pa dok hrvatska vlada čeka da Europa nešto učini, imamo situacije poput ove u Osijeku, gdje je direktno ugroženo zdravlje hrvatskih građana i imamo nesagledive posljedice također i za okoliš. A što se tiče samog Osijeka, danas smo održali slobodni govor na tu temu i obavijestili hrvatsku javnost da će MOST tražiti od predsjednice Skupštine u Osijeku žurno sazivanje tematske sjednice vezano za nastali požar kao i način gospodarenja otpadom na području županije koji je indirektno doveo do požara. Jer ono čime smo mi osobito zgroženi, a pri čemu smo izrazito zabrinuti za zdravlje građana u Osijeku, je činjenica da nitko nije preuzeo institucionalnu odgovornost za ovu ekološku katastrofu, nego imamo samo prebacivanje loptice od jednih do drugih, dok je jasno da postoji i odgovornost inspekcije, prije svega odgovornost županije, koja je ranije znala za nepropisno postupanje i mogla je uzeti dozvolu, a nije to učinila, i prijaviti to državnoj inspekciji. Zatim je odgovornost Ministarstva gospodarstva koje je bilo dužno provesti upravni nadzor. Postoji cijela hijerarhija institucionalne odgovornosti u slučaju Osijeka, a nažalost i danas, kao i inače, nitko ne želi stati pred hrvatske građane i reći mi smo suodgovorni za to da je do ovakve katastrofe došlo, nego se svi prebacuju međusobno s jednih na druge. A generalno govoreći, treba nam ozbiljniji zakonski okvir koji tretira okoliš kao najvažniji resurs Republike Hrvatske i koji je svjestan da je ugroza okoliša i ugroza zdravlja građana Republike Hrvatske i koji će konačno ekocid uvrstiti kao kazneno djelo u Kazneni zakon Republike Hrvatske.